Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Žao mi je što ova rasprava nije i sa više aktera koji su uključili u nju, da više raspravljamo o ovom problemu lovstva i ovog zakona koji je u ovom članku 79. najosporniji. Hrvatski lovački savez se navodi ovdje kao organizacija sa kojom su vršene konzultacije i na temelju čega je onda znači i napisan ovaj prijedlog zakona. Hrvatski lovački savez je impresivna organizacija, organizirana, u kojoj su članovi moćni, obrazovani ljudi koji eto uspjeli su se izboriti da izlobiraju jedan zakon da bude onako po njihovoj volji i u njihovu korist. Ja bih volio da poljoprivreda ima jednu ovakvu organizaciju kao Hrvatski lovački savez, a volio bih i da je predlagač asocijacije iz sektora poljoprivrede također pozvao na konzultacije vezane uz izradu ovog prijedloga zakona, da čuje njihova mišljenja, da uvaži njihova mišljenja i mislim da bi njihova mišljenja bila daleko žešća od onoga što sam ja danas ovdje govorio. Jer šteta koja će biti učinjena poljoprivredi, poljoprivrednoj proizvodnji je daleko veća od koristi koja će se ostvariti, govorimo o materijalnoj koristi za Republiku Hrvatsku kroz sektor lovstva. Jer mi ni danas nemamo evidentirano sve komercijalne lovove, sav turizam koji prolazi kroz ovaj sektor, jer puno toga se radi u nekakvoj sivoj zoni. Ovdje mi je žao što su me neki zastupnici krivo shvatili, ja nisam se ovdje vodio u raspravi time ko se koliko razumije u poljoprivredu, jer je to manje bitno u ovom trenutku ovdje, nego koliko ko razumije što se čini poljoprivrednoj proizvodnji kroz ovakav zakon koji se ovdje danas, to jest raspravlja, a vjerojatno će se u srijedu i usvojiti kao takav. Mi ne shvaćamo da svako radno mjesto u poljoprivredi otvara skoro dva radna mjesta u privredi, da generira privredu, a na ovaj način ćemo mnoge ljude otjerati iz ovog posla. Meni, ja ne znam kako će, recimo kolega Pupkovac, kojeg nažalost nema ovdje, svojim biračima na Banovini objasniti zašto će dići ruku za ovakav zakon ako digne, zašto će mnogi zastupnici koji se u sebi slažu s onim što sam ja raspravljao, nažalost ne mogu to javno iznijeti, pa i kolega Đakić, evo, koji nažalost mora pročitati ono što mu napišu, ali vjerujem da čak neke stvari i ne razumije jer je govorio o istjerivanju divljači iz usjeva. Pa ja bih volio da probate, kolega Đakić, istjerivati divlje svinje iz table od 15 hektara kukuruza. Pa nisu to tenkovi i cisterne. Pa vi njih ne možete naći ni sa povećalom u tom dijelu i jednostavno kada usjevi dođu u tu fazu da se divljač u njih može sakriti, jednostavno je to nemoguće na taj način učiniti. No u ovom zakonu koji naizgled pogoduje svim lovcima, činjenica je da nije to baš tako. Lovačke udruge, koje uglavnom gospodare zajedničkim lovištima, znači županijskima, su sačinjene od malih ljudi sa niskim primanjima koji se okupljaju, brinu o svojim lovištima, druže se. No međutim, u njihovim lovištima štetu radi divljač iz velikih državnih lovišta kojima su lovoovlaštenici ili pravne osobe ili fizičke osobe. Oni si mogu dozvoliti luksuz jer imaju komercijalne lovove, imaju veliku lovno-gospodarsku osnovu, imaju skupu divljač i kroz taj dio mogu i profitirati gospodarenjem takvim lovištem. No međutim, ta divljač koja radi štetu u zajedničkim lovištima će dovesti do toga da će lovačke udruge zbog svega toga na kraju krajeva i propast. Jer neće moći izdržati opterećenje svega što se tiče tih
pritisaka i šteta koje su vezane uz divljač. Ono što je zanimljivo kod tih zahtjeva za odštetu, kaže da je u roku 7 dana oštećenik dužan pisani putem se obratiti lovoovlašteniku. Onda lovoovlaštenik se je dužan u roku 7 dana njemu obratiti, to jest odgovoriti. Nakon proteka tih rokova iz ovog članka, oštećenik je dužan u daljnjem roku od 30 dana predložiti lovoovlašteniku sklapanje sporazuma. Na temelju čega? Onda bi trebalo jednostavno i napisati u ovom zakonu, neka to bude sudsko osiguranje dokaza. Tko je taj koji uz to može dati jednu ispravu koja će biti vjerodostojna tijekom suđenja. Nakon tih 30 dana, lovoovlaštenik ima 30 dana za odgovor. Mi smo ovdje već potrošili 2,5 mjeseca. Pa to je pola vegetacije jednog usjeva. Što sa štetama koje se načine pri kraju vegetacije? Tko će utvrditi te štete? Iz ovoga je razvidno da je cijela priča napisana tako da oštećenik nema vremena niti pravih instrumenata da istjera svoju štetu do te mjere da mu se isplati. Barem približno onome koliko ona je. I ukoliko je lovstvo prva grana gospodarstva u Hrvatskoj, onda to tako treba reći, a poljoprivreda zadnja. Pa da svi mi koji se bavimo poljoprivredom znamo na čemu smo. A ne da ulažemo silne novce u proizvodnju, ne znamo cijenu koliko ćemo to sve prodati i onda se još borimo sa ovakvim faktorom. Ja znam jako malo svojih kolega koji su istjerali štetu koja im je učinjena. Ma svima je nama jasno da će divljač uvijek napraviti nekakvu štetu. I nismo mi protiv toga da postoje niti lovačke udruge, niti lovoovlaštenici, ali šteta se mora nadoknaditi adekvatno onome što im je učinjena, s obzirom jer će ti ljudi propasti ako ne dobe adekvatnu štetu. Mi ovdje samo govorimo o tome. Uvijek je bilo nekakve štete. No međutim, u zadnjih godina istjerati naknadu za tu štetu je jednostavno nemoguće. Imamo ljudi koji imaju 1800 hektara gdje im je 200 hektara uništila divlja svinja. 200 hektara totalne štete. Pa znate vi koliko to, što to znači za jednu firmu 200 hektara totalne štete? Oni su na sudu godinama. Godinama imaju kilometre i kilometre žica, električnih pastira, imaju radnike koji se bave samo tim poslom i opet se ne mogu obraniti od toga. Ja govorim samo o tom problemu. To je jedan od najvećih problema ovog zakona, ali i tog lobija koji se zove Hrvatski lovački savez. Meni je žao što moram o tome govoriti i kao lovac i kao član Hrvatskog lovačkog saveza. Ali to je istina. Ne možemo sve podrediti nečijem zadovoljstvu. Moramo shvatiti da ljudi žive od nečega. U redu, riješena su vozila. Skupi auti onih koji imaju novaca da kupe skupe auti. Oni će dobiti odštetu ako imaju štetu od divljači. Ali što s onima koji ulažu u poljoprivredu? Svaki hektar je barem 5000 kuna uloga. I ako vi niste izvadili to nazad i barem mrvicu zaradili, ne možete opstati na tom području bavići se poljoprivrednom proizvodnjom. Onda jasno kažemo, ne treba nam poljoprivreda, ljudi idite u gradove, idite kud idete, pustite da imamo lovišta i da lovimo ovdje. Da znamo na čemu smo. Ja ne govorim ovo samo radi sebe. Ja osobno nemam šteta na nekakvih na svojim usjevima. Ali to su rijetka područja gdje nema šteta od divlje svinje. Divlja svinja se iskrižala, nitko to neće jasno priznati, da ne može se smanjiti broj divlje svinje puškom. Nema šanse koliko divljih svinja ima, pogotovo u godinama kada je dobra hrana, a znamo da je ove godine žir dobro rodio, da je klima dobra i da će na godinu biti problem opet sa divljom svinjom. Apeliram na vas da ovo maknete i da stavite u treće čitanje i da promijenite ovaj članak 79, da on bude pravedniji. Ne može biti nikada 100% pravedan. Ajmo ga napraviti pravednijima,
da budu i svi drugi ljudi zadovoljni, ne samo oni koji imaju velika lovišta. Hvala. Hvala. Imamo jednu repliku poštovanog zastupnika Željka Jovanovića. Hvala lijepo. Uvaženi kolega, pa dali ste mi inspiraciju da spomenem i danas vezano za ovu raspravu dio koji se tiče problema invazivne